Hoćeš naći uvijek dom, srce koje kuca za te, ruku da te prati, majku da te shvati, znat ćeš sve što treba znati. Znat ćeš kako boli plać. Nakon 50 i nešto godina vratila sam se konačno na svoje korijene. Emocije su preuzele, to se ne može opisati zašto, ali jesu. Ljubav prema domovini je možda malo jača nego sve ostalo. Ljubav prema svome rodu. I to je jako. Osjećaj da imaš, da dišeš ovaj hrvatski zrak, ovo hrvatsko more. Konačno, evo me ovdje da dadem pozdrav domovini i pozdrav mojoj unučadi koji su daleko u Australiji. Možda jedan dan i oni budu došli. Da osjete odakle su došli, odakle su potekli, isto kao što sam ja došla. Osjećam se vrlo ponosno da sam tu, da sam se mogla vratiti konačno. Želim se pozdraviti mome tati i mami koji su gore na nebu, koji nisu imali priliku da dođu nazad u Hrvatsku. Evo, živim njihov san i živim moj san. Pozdrav domovini. Rođena sam u Đakovu, kod Đakova. Od 6. godine sam već otišla u Australiju sa mojim roditeljima. Imam brata koji je 2 godine mlađi od mene. Išli smo sa brodom. U to vrijeme sam putovala mjesec i pol dana. I ti mjesec i pol dana kad smo putovali, moja majka je dobila morsku bolest. I mislila je da neće doći živa u Australiju. I rekla je meni, naš, kogod bude prvi došao u Hrvatsku, neka zapali svijeće na kamenitim vratima i nek se zahvali Majku Božiji. I dali smo pločicu izraditi u zahvali Majke Božiji što smo došli sretno i zdravo i živi u Australiju. Prije 4,5 godine moj muž je umro od karcinome, inače iz Imotskoga, i želja mu je bila da se zahrani u svome rodnom mjestu, u svome selu. To sam obavila. Hey, baby, baby, baby. Ajde, još malo. Hvala, hvala, hvala. Evo mene. Tek došao iz Australije. Dugi put je bio. Ali, hvala Bogu, na konju smo i u Hrvatskoj lijepoj. I sada ćemo ići na bojište i pobjeriti publiku sa mojim slikama možda. Sa mačem nikad nije Hrvatsku pobjedio, a možda sa kistom. Živili!
tu sam se rodio, pa dolazim svako toliko. Pa sam rekao da neću više, pa ipak dolazim. I tako, nekada, pred nekih 30-40 godina, moj savjetnik, doktor, kaže meni, ako ti boli kičma, moraš živjeti u tople krajeve. Ajde, idi živjeti u sjevernu Australiju, tamo uvijek toplo, tamo je ekvator. Onda sam mislio, mjesto da idem tamo stalno živjeti, ja ću ono skakati svake godine između jednog ljeta i drugog ljeta da izbjegavam zimu. I meni je jako drago da mogu biti u službi Hrvatske i da sam u stvari identificiran kao hrvatski umjetnik. Što se tiče promocije mog rada u Hrvatskoj, što se tiče bilo koje dobiti od mojih muka tu u Hrvatskoj, nije važno. Svijet je veliki. Ja imam kolekcionare u Južnoj Americi, u Južnoj Africi, u Kini, u Pakistanu, bilo gdje. Ja sam postao internacionalista. Svako jutro volim doći ovdje na Bačvicama, tu i živim. Odmah se spustim na prekrasno mjesto gdje vidim, gledam more, gledam Brač preko puta. Popijem si svako jutro prvu kavicu. Ali znate, to sam nešto naučila u Hrvatskoj. Da tu ima više nego jedna kavica. A tu je ima 4 kavice. To je kao neki trend ili kultura u Hrvatskoj. U Australiji toga nema. Meni je to luksus popiti kavu. Obično ju popijem onako u onom malom kartončiću, pa ju podesam u auto i pijem ju uz vožnju da idem na posao. Pa zašto ne bi mogla priseliti? Ajde, naći ćemo ti neki posao, pa lijepo ti dođi u Hrvatsku, pa ostani tu s nama. Viš kako je nama lijepo? Kad dođeš ovdje, opet moraš naučiti hrvatski kao strani jezik. Da. Si doma, nisi priča hrvatski, priča da, si veloluški ili šta već. Ovdje pa opet nauči. Ali tako da su cijetli i onda bili ovdje. I vraćaju se. Jel da? Yeah. Pita je, on izgubila se, kako će doći na Bačvice? I kaže čovjek njoj sada, drito livo na kantunu. I nakon godinu dana ispijanje kave na rivi postalo mi jako dosadno. I osjetila sam jednu potrebu da bi trebala nešto raditi, nešto lijepo, a i nešto vrlo korisno. Što Hrvatskoj treba? Kako će se Hrvatska, gdje se razvija? Svakako je turizam, agrokultura, baš raditi na farmi nisam, ali osjetim da destination weddings ili vjenčanje za strance je postala boom. Mi imamo prekrasna mjesta ovdje u Hrvatskoj što možemo ponuditi za vjenčanja. Iako samo radim srednju Dalmaciju, odlučila sam da želimo se specijalizirati samo u srednjoj Dalmaciji, standard. I mi želimo da imamo visoke klijente, bogate klijente, ali nemamo standard. Ja pričam o lifestyle. Lifestyle je nešto što je čovjek živi. Naš narod još možda nije imao priliku da živi taj standard, pa se ne zna ponašati tako kao što bi se trebao ponašati sa tim cijenama što mi nudimo ovdje.
imati veliko srce i ljubav prema domovini je jedno, a u pravom poslovnom svijetu je nešto drugo. Navikla sam, dolazila sam iz jedne pravne države gdje sve je sve po PS-u. Kad ja kažem u 9 sati, to znači 5 minuta do 9, a ne znači u 9:30 da se dolazi na posao. Pristup samom poslu je malo drugačiji. Valjda je to taj mentalitet, treba se naviknuti na ovaj mentalitet. Ne znam da li ću se ikad navikniti. Volim biti vrlo korektna. Otiša sam iz mog kraja u daleki svijet. Odbila me luda mladost, tako mora bi. Mislija sam neću dugo, ne bi ni usnu. Ma je vrijeme brzo prošlo i još sam uvijek tu. A ustalio, puno mi značiš ti. Ovdje su moje čeri i sinovi. Tamo daleko, di sam se rodio, čeka me Borika, me sin, za vječni mir. A Branku sam upoznao pre nekih 30 godina. Nije se promijenila niti jedna jota. Uvijek ista što tiče oduševljenja, joie de vivre, ono, sreća života. Ja i Časa već poznam preko 30 i nešto godina. Imala sam čast da budem jedan od njegovih menadžera u galeriji u Sidneju. Evo, kao što vidite, Charles je tu sada u Hrvatskoj. Imala sam priliku kad sam bila u Australiji da ga pozovem da bude za, tu za 950 godina grada Šibenika kao glavni okolni umjetnik. Ja sam živo čudo. Jer u mojoj skromnosti ja ne pripisujem autorstvo puno mojih radova. Koji puta se suočim sa zaključkom jednog rada i nekako mi je teško vjerovati da sam ja to napravio. Imam taj čisti osjećaj da ta moć i taj talent su izvan mene, dolaze izvana u mene, a ja sam samo neki kanalčić za to, neki medium. Jedan drugi mirakul, u stvari to se zove, tako se zove musical, mirakul, odnosi se na sin i bitku između Sinjana, Hrvata i Turaka. To je jedna sjajna priča, jedna slavna priča hrvatske moći, hrvatskog patriotizma, hrvatske vjere najviše. I taj musical hoće da otkrije tajnu te moći i na duševni način to uspijeva raditi. Puno nisam donela iz Australije, ali sam donela male sitnice sa sobom, što su mi jako dragi. Sličice od moje djece i moje obitelji, unučadi, ali najdraža stvar što imam u ovoj kući, u mojem stanu, je nešto što je moja baka donela sa sobom iz Hercegovine,
za vrijeme Drugog svjetskog rata kad su bježali u Slavoniju, a to je Sveti Ante. Možda on tako nije vrijedan novčano, ali je vrijedan zato što je nešto što je moja baka donijela sa sobom i donijela ga u Australiju. I on je bio u našoj obitelji cijelo vrijeme. I ja sada kad sam krenila za Hrvatsku, ja sam ga vratila nazad gdje on pripada u Hrvatskoj. Kod nas je u kući uvijek bila pjesma. Čim su se roditelji i prijatelji sastali sa svojim prijateljima, i to su uvijek bili Hrvati, navodno nisu se baš previše asimilirali moji roditelji, ili od mojih prijatelja roditelji, svi su takvi. Uvijek su se družili sa Hrvatima i uvijek je bila pjesma. I uvijek je bilo pjesma ono, daleko mi je biser Jadrana, daleko mi je moj rodni kraj. Da zapjeva? Pa nisam baš tako dobra za pjevanje. Daleko mi je biser Jadrana, daleko mi je moj rodni kraj, a još je dalje moja mila draga, koju sam vjerno ljubio ja. Eto, ljubilo ja moju dragu domovinu Hrvatsku. Familiju od tri djece sa nekom prijašnjom suprugom i to je meni dosta i onako nisam dobar otac ikad bio, niti dida sam dobar. Ja mislim da nema umjetnika koji je jako dobar roditelj, jer smo mi svi više manje imali samo mjesto u našem srcu i mozgu za naš rad. A malo toga preostane za familiju. Ovdje je u Splitu jedno prekrasno iznenađenje. Tu sam srela preko 100 povratnika, ako ih ne mislim, koje ja poznam, ima ih sigurno puno, puno više. Ali ja sad pričam za Split i okolicu Splita. Tu su došli mladi ljudi koji su započeli isto novi život u Hrvatskoj. A zašto si ti izabrao Split? Ja sam bio tu puno puta, u Zagrebu, Split, Hvar. Kad sam živio u Grobska od 10 godina, uvijek na sezona, ja sam došao tjedan, mjesec dana i sada, kao kad ima ova opcija kuća Marka Marulića, ja sam pjesnik, onda ja sam rekao moram raditi nešto. So this is a poem to Marulić. Si alguien supiera lo que yo di por sabido, no diría nada del por qué hoy ya no lo sé, porque cuando uno cree ver el amanecer, vislumbra solo el buen presagio del camino. Yo, que vengo de tantas y esas vidas tristes, ay de las veces que no supe hacérmelas feliz. Ahora, que soñamos con las mismas piedras,
y nacen mis versos donde ayer caía tu tinta. Vos seguís escribiendo insaciable en las pinturas, con mi pluma persiguiéndote en otra cual latina. Yo, que vengo de tantas y esas vidas tristes, soy en casa al portear el umbral de la lágrima. Era México, muy chica, todo vivía искусство и страсти, и кухня хрватска. Нема до нея. Тој е хибрид најлепших кулинарски струја у Европи. Свакви годин долазим ту. Нисам плейбой, нисам епику, ја сам тежак. Али треба и храниќ тежака. И, ево, јако добро мене храни. Хвале. Nisam toliko povratnik koliko sam bjegunac. Ja moram bježati, recimo, iz jedne zime u drugu. Sad ostavljam vas u Hrvatskoj. Idem nazad u Australiju na drugo ljeto ove godine. Moj san. Moj san je da brandiram Hrvatsku u svakom koraku, gdje god mogu, da promoviramo Hrvatsku. Imamo najljepšu zemlju na svijetu. Imamo toliko znanstvenika, imamo toliko ljudi što je Hrvatska, od sportaša do umjetnika. Mi smo toliko bogati da mi ne znamo sami koliko smo bogati.